Hvaljen Isus, dragi gledatelji. Lijep pozdrav, evo, 52. mi je godina, a još sam mlad, nisam star. A nisam baš tako ni mlad, znate, uvijek me to nekad daje u razmišljanja, šta ću ti? Tako je kako je, evo vidite naslov, svima će vam biti čudno. Otišao sam mlad u mirovinu ili penziju, jel? Eto, već sad može se reći davne, 2017. godine, u 8. mjesecu, 43 godine sam imao, ali imao sam zeznut posao i beneficiju sam imao 23 godine, jel? Radnog staža, ono nešto kad je bilo 90. Malo od rata išlo je duplo i tako, a kasnije, poslije 96. 4 mjeseca na godinu, a bilo je svega na poslu. Istrošen sam na poslu, znate, svakako, ono, i fizički i psihički, znate, takav je posao bio, eto. Stekao sam uvjete 2017. i mogao sam otići, ali da nisam otišao 2017. jer nisam podnio zahtjev, ne znam kad bi otišao, a morao bi još 10 godina čekati, ali nisam još mogu raditi. Penzija kolika je, a solidno, može se preživjeti od mjeseca do mjeseca. Sve je skupo, a znate i svi. A i dok sam radio, plaća, krediti, uvijek se razvlačilo od mjeseca do mjeseca. Jedva nekako je išlo, ali tako je to u Hrvatskoj. Mnogi su nažalost iselili iz Hrvatske, ali eto, bogata je zemlja, lijepa, ima prirodni resurs, ali ljepota, ali eto, ne valja vlast, znate, šta vam vrijedi to. Eto, pozdrav.